Vrtić je do sad od njegovog otvorenja pohađalo više od 780 djece. Ova brojka jedan je od brojnih pokazatelja zadovoljstva te pozitivnih povratnih informacija koje dobivamo od naših zaposlenika. Saznanje da banka nudi i uslugu korporativnog vrtića uvelike me umirila i ulila neku sigurnost u tim trenucima velikog stresa i promjene za mene i moju bebu. Za vrtićke dane i dječji vrtić Čigra vežu nas najljepše uspomene. To je bilo mjesto gdje sam bez problema ostavila svoju djecu na čuvanje jer su bili u najsigurnijim rukama kada nisu sa mnom. Svakako bi preporučili da upišete djecu u dječji vrtić Čigra. Mi roditelji zadovoljstvo mjerimo kompetencijama teta, stručnog osoblja, same prostorije vrtića, igralište i prehrana su zbilja na zavidnoj razini. Ta prijateljstva koja su stekla u vrtiću traju i dalje i danas kada su završavaju prvi razred osnovne škole još uvijek se snađu, druže sa prijateljima iz vrtića. Posebno ističem uključivost, poticanje individualnih sklonosti i kreativnog izražavanja, odličnu pripremu za školu. Prije svega htio bih istaknuti visoku profesionalnost svih zaposlenika vrtića, ponajviše odgajatelja, teta, koje djeci pristupaju individualno. Čigra ima jedan suvremen pristup u odgoju djece, a i u komunikaciji prema roditeljima. Sa vrtićem smo oduševljeni i dijete i ja. Cijeli kolektiv, posebice tete, su vrlo marljive, vrijedne, kreativne, staložene i prije svega profesionalne. Djeca se bave robotikom, uče kroz igru, imaju sportske aktivnosti, strane jezike, a tu je nešto i za nas roditelje, to su aplikacije kroz koje možemo pratiti njihovu aktivnost. Obavijesti, konzultacije, fotogalerije, a meni jedno od dražih su kreativni panoji. Danas dječji vrtić Igra i Privredna banka slave jubilej, 10-godišnjicu zajedničke suradnje i uspješnog partnerstva. Naša suradnja je svih ovih 10 godina izuzetno jasna, transparentna, jedni drugima smo uvijek bili podrška. Dječji vrtić Čigra u svom portfelju ima vrtiće koji su otvorenog tipa i korporativne vrtiće. Ja iz te pozicije zaista mogu reći da su rijetke kompanije kao što je Privredna banka koja svojim radnicima omogućuje takav benefit. Također, vidi se u svakodnevnim našim susretima i komunikaciji da naši klijenti, a djelatnici Privredne banke, uistinu prepoznaju taj trud svoje kompanije i cijene. Jednako kao i prvog dana veselimo se svakom novom upisu vrtića gdje djeca, ali i njihovi roditelji stječu neka od najljepših iskustava u odrastanju. Otvorenjem vrtića PBZ Grupa ušla je uski krug poslodavaca koji na taj način osiguravaju bolje uvjete rada svojim zaposlenicima. Kao vlasnik i osnivač dječjeg vrtića Čigra, zahvalna sam na prilici i počašćena sam odabirom nas za nastavak suradnje. Želim da stvorimo okruženje za nove generacije Čigrića koji će ovdje rasti i razvijati svoje pune potencijale i talente, igrat se, uživati i učiti za život. Našem vrtiću želimo sretan 10. rođendan i posebne pozdrave upućujemo svim sadašnjim i bivšim korisnicima i djelatnicima PBZ korporativnog vrtića.